I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj treći tutorial. Danas ću vam pokazati kako da promijenite ikonu na vašem kompjuteru. Kao prvo idite na vaš web pretraživač, kucajte ovdje ikon arhiv, enter. I idete na ovo prvo. Kliknete tu i sada na primjer hoćete nekakvu ikonu, kucajte u kompjuter, idete search ikon i sada ikonu koju želite skinuti nađite se kao vam se sviđa. Evo, meni se sviđa ova. Idete zatim na ovo iko, kliknete tu i ono će vam početi da skida. I zatim ta ikona vam se spremila u nekakav folder. Sada hoću da promijenim na primjer ikonu, stisnemo na mapu koju želite, idete na svojstva, zatim prilagodi i ovo promijeni ikonu. Idete na pregledaj i sada taj otvori, u redu. I kao što vidimo ikona se promijenila. Sada na primjer imam još ikone koje sam spremio, na primjer samo otiđete znači na Google, idete na kucat sebi ovdje ikone kakve želite i vidite da iskinete na ovo iko. Sada ja ću promijeniti ovdje ikonu, idem na svojstva, prilagodi, promijeni ikonu, pregledaj i sada na primjer evo otvori, u redu i vidite ikona vam se promijenila. Ljudi, to bi bilo to u današnjem tutorialu, vidimo se, pozdrav.